Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji. Peta je uskrsna nedjelja, a mi vas od srca pozdravljamo na početku još jedne emisije Kome da idemo, u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec glavna je i odgovorna urednica. Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjanić. I za vas pripremam i vodim ovo tjednu emisiju. Crkva danas pred nas stavlja Ivanovo evanđelje. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. Isus se učenicima predstavlja kao trs koji u sebi utjelovljuje Božji vinograd Izrael. Krist traži od učenika, te naravno od svih nas danas, da kao loza budemo povezani s njime kako bi donosili rod. Kako raste naša loza? Može li i koliko dugo ona živjeti bez trsa? Kako brinemo o vinogradu svog života? Jesmo li svoju zemlju dovoljno natopili krvlju i znojem? Jesmo li povezani s križem koji nam daje život ili pak težimo o lakšem putu? Mnogo je toga o čemu ćemo promišljati i razgovarati s današnjom gošćom, stručnom suradnicom emisije Kome da idemo, sestrom Damjanom Mihajlom Barbarić. No krenimo redom i poslušajmo najprije Božju riječ. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ja sam istinski trs, a otac moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi roda, on sječe, a svaku koja rod donosi, čisti, da više roda donese. Vi ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, vi loze. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. Uistinu, bez mene ne možete učiniti ništa. Ako tko ne ostane u meni, izbace ga kao lozu i usahne. Takve onda skupe i bace u oganj te gore. Ako ostanete u meni i riječi moje ako ostanu u vama, što god hoćete, ištite i bit će vam. Ovim se proslavlja Otac moj, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Kome da idemo? Lijep pozdrav još jednom svima. Slušajte emisiju Kome da idemo. S nama u studiju je sestra Damjana Mihajla Barbarić. Sestra Damjana, hvaljeni si Marija. Uvijek je hvaljen i srdačan pozdrav vama i slušateljima. Evanđelist Ivan nam ove nedjelje prenosi Isusove riječi: kao što loza ne može donijeti roda samo od sebe ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Sestro Damjana, kako doći i ostati u njemu? Ovo je Ivanovo evanđelje je jedno od najboljih, najdivnijih, najdubljih. Tako je jednostavno, a doista duboko i uvijek djeluje mi poput izvora kojemu ne vidiš kraj. Slika loze, trsa, ploda, tako je slikovito, tako jasno. Samo nam je potrebno nekako tu sliku primijeniti na sebe, na svoj duhovni život. Pitali ste kako doći i kako ostati u njemu. Pitanje je to zapravo uvijek slobode, osobne vlastite slobode koja je dar Boži i po kojoj nas Bog poziva, u kojoj nas čeka i neumorno ljubi. Hoćemo li doći Bogu koji nas je stvorio, koji nam želi samo dobro i jedino dobro, Bogu koji je vrhovno dobro i potpuno ispunjenje i moje i vaše sreće, ovisi o svakome osobno. Bog ne želi silu. A kako ostati u njemu? I opet je na ispitu ta naša sloboda i volja. Bez Boga ne možemo ništa, a Bog bez nas ne želi. I susret dviju slobodnih volja koje se ljube rezultiraju ostajanjem. Nedavno smo slušali učenike na putu u Emaus. Nisu znali
tko je onaj stranac s kojim se priključio na putu. Ali mi je tako bilo lijepo s njime, pa su ga zamolili da ostane s njima. Tako je zapravo i u svemu što živimo, gdje volimo biti, gdje se dobro osjećamo, gdje ćemo dati sve od sebe i više nego se od nas traži. E, to je to. Tako ćemo ostati uz Boga ako ga se budemo trudili upoznavati sve više i sve jače i neće nam biti problem ostati s njime, jer ljubav će nas jednostavno držati u jedinstvu s njim. Idemo na jedan glazbeni predah, pa nastavljamo s razgovorom. Budite svakako uz nas, a do tada uživajte u izvedbi Luke Balvana. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Jer ja sam s tobom, da te čuvam od svakoga zla. Ne boj se, jer ja sam s tobom, da ti dajem miran san. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Ne boj se, jer ja sam s tobom, ja sam te otkupio. Ne boj se, jer ja sam s tobom, imenom sam te zazvao. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Kome da idemo? Lijep pozdrav još jednom svima. Slušate emisiju Kome da idemo. S nama u studiju je i dalje uvijek radoviđena i slušana gošća sestra Damjana Mihajla Barbarić. Sestra Damjana, Gospodin govori svojim učenicima kako je on trst, a oni da su loze. Ali loze koje treba njegovati da bi dale urod. Možemo li kroz prispodobu o vinogradu i vinogradaru gledati i na brigu o našem duhovnom zdravlju? Ponavljam, to je tako divna i jednostavna slika naše svakodnevice, naravno bliže onima koji rade u vinogradu. Zato je dobro možda ponekad prošetati i pogledati kako izgleda trs, kako loza raste i koliko dugo može loza bez trsa, odnosno što joj se događa kad je otkinuta od trsa. Naravno, tu je obrezanje i obrezivanje tih suhih grana koje ne donose roda. Sigurno da to boli, ali ako bi ostale, jednostavno bi iscrpljivale trs, vjerojatno ne bi donio roda koliko bi trebao. Sve to ima itekako smisla i zapravo za naš duhovni život. Dugim neprakticiranjem sakramenta, ispovjedi, pričesti, naša duša jednostavno umire, kao i loza, jer nije povezana s trsom. Naši su grijesi, možemo ih usporediti sa suhim granama i trebamo ih rezati, trebamo se ispovijedati. Sve to tako jednostavno, samo se mi moramo odvažiti. Spomenuli ste obrezivanje, upravo je to posao vinogradara između ostalog i da podrezuje. To
To može biti izrazito bolno za nas ljude, a slabi kakvi jesmo, često nemamo snage prihvatiti Božju volju i nositi križ koji nam je dao. Kako, sestro Damjana, ustrajati u krvi i znojem na topljenom vinogradu? Na neki način sam već možda i odgovorila, no kao neki zaključak, slika loze i trsa vrlo nam jasno govore kako jedno bez drugoga ne može, nema smisla. Tek u zajedništvu donosi se rod. Isto je tako i naš život pun smisla i isplati se znojiti ako znamo da ono što radimo ima za nas smisao. I još više ako znamo da sve to ostaje za vječnost. Dakle, treba se truditi i zarađivati novac za ovaj život, ali nikako ostati samo na toj razini, jer nas to neće ispuniti. Samo viši smisao, samo onaj rod koji ostaje za vječnost, daje nam jednu svakodnevnu novu motivaciju da činimo nešto lijepo, nešto dobro za čovjeka i Boga. Pa neka tako i bude. Hvala vam, sestro Damjana. Molim lijepo. A za kraj emisije slijedi još jedan glazbeni broj. Molitvene zajednice, Božja pobjeda i Totus Tus zajedno poručuju svake slave dostojan. Ovim stihovima opraštamo se od vas, poštovani slušatelji, do ponovnog susreta za tjedan dana. Želimo vam uspješan i blagoslovljen radni tjedan. Do slušanja. Slavlje, svake slave dostoja, svake slave dostoja, Gospode. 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 Pjevat ću ti slavlje, svake slave dostoja, svake slave dostoja, Gospode. Slavlje, svake slave dostoja, svake slave dostoja, Gospode. Slave dostojan, Gospode.
tebi slave dostojan, Gospode. Sad je svake slave dostojan, svake slave dostojan, Gospode. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.